nama je najinformiranija osoba kada su u pitanju ovakve teme i priče, gospodin Troskot, saborski zastupnik Mosta. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim cijenim gledateljima. Sad ću biti ko premijer jučer. Kako to da vi uvijek doznajete ovakve informacije? A dobro, to je samo dokaz da mi stvarno radimo kontinuirano, da nas zanimaju te teme, da razgovaramo sa stvarno velikim brojem energetskih stručnjaka, nekretninskim stručnjacima, da nas teme vezane oko HEP-a i proračuna zanimaju, jer na kraju dana mi smo, pa možemo reći, prva obrana hrvatskog proračuna, jer smo odabrani od naših ljudi, jel? Prema tome, sve što su, pogotovo gdje su tako veliki iznosi i tako dalje, a Hrvatska je opet mala zemlja, tako da ako stvarno zagrebete, brzo dođete do informacija. Dobro, znači li to da možemo onda očekivati, kada je HEP u pitanju, neke sad epizode nove u toj seriji? Ono što mi možemo sigurno obećati našim građanima, da nećemo stati. I da, sigurno ćemo istraživati i nećemo stati, jer ne vidimo epiloge ovih svih situacija. Sretimo se afere Škugor, dakle tamo se ništa nije dogodilo. Da, to je vlada otkrila, ministarstvo financija, nije nego premijer. To je opet laž, banke su bile te koje su to otkrile, pa su onda informirale ministarstvo, odnosno poreznu upravu. A s druge strane, bio je Škugor koji nije imao nikakav epilog. Mi ne vidimo da je netko iz tog sustava, da je odgovarao pred pravdom, da je išao pred sud. Dobro, pravda je spora u Hrvatskoj, ali znamo da je pokrenuto. Tu imamo već Onda imamo uredbu koju su donijeli na temelju Škugorove afere, pa smo imali onda plin za 1 cent, gdje je Pavo Vujnovac dobio 65% plina između 1 centa i 14 eura, znači za bagatelu. I sada opet dolazimo do situacije gdje se zapravo razotkriva ono što smo cijelo vrijeme govorili, da je zapravo po ovakvim slučajevima Pavo Vujnovac pokorio zapravo sve državne institucije. Imate Andreja Plenkovića, koji smo jučer rekli da na ovakav način kako se ponaša, da je zapravo glasnogovornik u vladi Pave Vujnovca, jer je mu je poklonio praktički naš plin. Imate državnog tajnika Milatića, koji također dolazi iz tog hvarskog kartela kao i Plenković, koji nikad nije opovrgnuo da prodaje svoje vino u Konzumu. Prema tome, onda se postavlja pitanje zbog čega ti ne radiš svoj posao pa ovakve stvari istražuješ, nego prodaješ vino u Konzumu, kojem je najveći vlasnik Pavo Vujnovac. I na kraju dana dolazimo do ovog, ovo je smiješno, ovo je ridikulozan primjer sukoba interesa direktnoga člana uprave koji je kupio od svih stanova, a imamo ih nekoliko tisuća u gradu Zagrebu, da je on baš stan kupio niti manje niti više nego s Pavom Vujnovcem, koji je možda i najveći dobavljač Hrvatske elektroprivrede, što direktno ako ćemo gledat plin, što indirektno ako ćemo gledat brojila i ostale velike transakcije. Onda se vi slažete, evo, čuli smo od gospođe Orešković da je ovo puno više od sukoba interesa. Sad se ovim predmetom bavi naravno i Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa, s obzirom da su članovi uprave državnih tvrtki također podležu zakonu o sprečavanju sukoba interesa i da bi tu već trebali neki istražni organi početi djelovati. Mislite da je to ide u tom smjeru ili bi trebalo ići u tom smjeru? Znate ti još veći problem? Evo, recimo, uzmite samo primjer aktualnog prijepodneva. Recimo, kad se premijer obraća saborskim zastupnicima, vi ste mogli vidjeti primjere da je on vadio nekakve primjere parkirnih karti iz 2011. godine ljudima. Što znači da mu je to netko iz tog obavještajnog aparata pripremio. A s druge strane, znači, baviš se sa glupostima i sa oporbenim zastupnicima, koristiš sigurnosnu obavještajnu zajednicu, a s druge strane, tebi promakne primjerice da čovjek kao predsjednik uprave HEP-a izgradi vilu na Hvaru, znači sigurnosne službe su tu zakazale, niti ih nema. Znači bi se sigurnosne službe bavile... Pa trebali bi si... Pa mi imamo vi možete... državni inspektorat, imate poreznu upravu, imate svašta. Ovdje mi govorimo o ozbiljne države, kada govorimo o firmama kao što su Hrvatske elektroprivrede. Hrvatska elektroprivreda, dakle, to su ipak okosnice suvereniteta države, s obzirom da je energetika jedan od osnovnih stupova suvereniteta. I vi, tu se vrte milijarde. Naravno da je tu i interes i obavještajnih službi, kako naših, tako i stranih. Naravno da je tu interes investitora, tu interes i države da ne izgubi svoje novce. Prema tome, kada vi stavljate neku osobu na čelnu poziciju vaše najvažnije energetske kompanije, ta osoba bi morala proći sigurnosnu provjeru, možda je ubačena od strane neke strane obavještajne službe za interese nekih država. Možda se čak i to radilo, možda gospodin Barbarić prošao tu sigurnosnu provjeru i šta sad s tim? Pa ja iskreno ne vjerujem, jer ako vi imate na aktualcu da vama parkirnu kartu premijer vadi, a s druge strane ovakve velike stvari prolaze lišo, da se pravi da nije informiran i tako dalje, da ne zna,
To su ozbiljni propusti i mi smatramo da, ili prije svega zapravo smatramo da je ono što smo mu i rekli, da i radi na neki način za interese, dakle, svih tih lobija, iz razloga što je nemoguće da plin za jedan cent, da nema nikakve odgovornosti do dan danas još uvijek. Možda dočekamo. To još mjesecima traje, tu je oštećen bio proračun, bio bi još više oštećen. Bilo je smiješno gledati da je on potpisao uredbu kojim je unaprijed bio zapravo plin ukalkuliran za ono što smo gledali u samoj aferi plin za 1 cent. Ovo je sada samo jedan recentan primjer. Mi smo ovdje postavili pitanje danas zastupničko koje smo poslali u Ministarstvo financija, konkretno Poreznu upravu, jer nas zanima sada koliko je oštećen prije svega proračun Republike Hrvatske, jer vidimo da su ove cijene nekretnina u tom, pa možemo reći, luksuznom dijelu grada Zagreba iza Palače pravde, odmah preko puta Nacionalne knjižnice, da su puno veće i na taj način je oštećen proračun zbog poreza prometa nekretninom. To je broj jedan. Dva, poslali smo taj ugovor i europskim istražnim tijelima, s obzirom da i oni istražuju određene radnje po pitanju uprave HEP-a, s obzirom da su određene stvari bile financirane sa europskim novcem. I sad ćemo čekati te odgovore, jer je nama zapravo nevjerojatno da ovako zapravo se rješavaju ugovori, da nestaju milijuni, da nestaju milijarde i da premijer samo kaže: to ću ja odlučiti kad ja hoću. Evo, to je jednostavno nešto što želimo zaustaviti. Jer ono što je zapravo cilj ovoga svega, nitko ovdje ne likuje nad nikim. Ono što ne želimo, samo se dovesti u situaciju da se ponovno moramo sastajati svi za 6 mjeseci, jer će napravljen biti neki novi model u kojem će biti zapravo ukraden naš plin, a svima će se onda predstavljati kao: mi vama dajemo. Ma ne dajte ništa. Dakle, mi to već plaćamo jako puno kroz sve segmente kojima se uzima, kako financijsku industriju, tako kroz trgovine, tako i kroz energetiku. I mislim da bi bilo stvarno dosta da je tako nešto. Evo, kaže da svi koji mislite da je vlada na krivom tragu oko cijelog paketa mjera, da vratite ovaj višak novca, razlika između cijene po kojoj ste doista plaćali struju i kolika je bila tržišna. No, pa to su građani već platili. Prije svega kroz dokapitalizaciju HEP-a, to je broj jedan. Dva, na temelju tih novaca se HEP zadužio, pa onda imate i troškove kamata. Tri, imate nekoliko desetaka tisuća baždarenih brojila koji krivo obračunavaju pa ljudima potrošnju. Pa onda bi svi trebali imati besplatnu struju, koliko su nas opelješili. Pa ja se slažem, ono što recimo ljudi postavljaju pitanje kada recimo se razgovara s njima na ulici ili u tramvaju, kaže: pa nije baš tako komplicirana ta afera plin za 1 cent bila kao što se predstavlja. Pitanje se uvijek postavi: zašto bi jedan Bujnovac dobio plin za 1 cent po megawatt satu, a mi ga moramo plaćati po nekakvim subvencioniranim cijenama? Premijer je za tu aferu, kako vi nazivate, plin za cent, a i cijela javnost, je pozitivno odstupanje. Dakle, u tim nekom biznisu i trgovanju na tržištu energenata su moguće takve situacije. Pa za nekoga koji je glasnogovornik u vlade Pave Vujnovca, takva retorika se i može očekivati. Dakle, smiješno je zapravo da na temelju svega tu više nije jedna osoba. Možemo pričati šta god hoće. Ovdje je objelodanjen zapravo cijeli sustav bio, od njegovog kriznog tima, gdje je Pavo Vujnovac bio poznat kao jedan od jedinih tradera zapravo, i s druge strane gdje imate jednog privatnog korisnika kao što je Pavo Vujnovac, koji se pojavio kao privatni krajnji korisnik koji je dobio 2/3 našeg najboljeg plina iz našeg podzemlja. Prema tome, zašto taj plin direktno recimo onda nije dobila Gradska plinara Zagreb, zašto smo recimo ili na takav način rješavali i zašto recimo naši umirovljenici uopće trebaju onda plaćati plin ako recimo evo ove privatne osobe ga mogu dobiti za 1 cent, koji taj onda ili 14 eura kako god hoćete, onda taj plin opet mi plaćamo jer to dolazi preko Gradske plinare Zagreb, dakle nama na platu, a onda se plaćaju silne naslovnice po tim svim magazinima kako su neki uspješni menadžeri i poduzetnici, a zapravo je to sve sa našim novcem, po modelima koji zapravo odobrava, ja nemam druge sada riječi, ja jučer uopće, ni mi nismo uopće premijera optuživali za korupciju, ali ovo je očito odobravanje, jer kako vrijeme prolazi, tako on mora javnosti objasniti njegovu umreženost i upletenost zbog čega on razrješava tako važne stvari za našu državu. Kaže da ovakve optužbe tipa da je on umočen u korupciju i da je mecena, pokrovitelj, evo jučer je gospođa Benčić rekla da ne zna je li on nešto od svega toga uzimao, rekao da bi vas sve tužio da nemate imunitet za zastupnički. Ajde neka tuži.
nemamo nikakav problem s time, jer on ne može objasniti onda hrvatskoj javnosti kako to da Frane Barbarić, kojeg je on postavio, nije sad tu problem, recimo, kao kod INE, kad smo imali slučaj gdje smo imali određene razine odobravanja koje se onda vežu na određene razine odobravanja u INI, u Mađarskoj, odnosno u MOL-u u Mađarskoj i tako dalje. Ovdje situacija je puno jasnija jer sve odluke, pogotovo ove važnije, donosi Frane Barbarić. Uz, recimo, određene segmente kao što je Šambić, primjerice, oko nabavke plina, oko brojila i tako dalje. Sprčić je, recimo, za nabavku električne energije i tako dalje, ali centralna figura vam je ovdje Frane Barbarić. Prema tome, to je osoba koja... Kako ste dobro informirani o tim, mislim, možemo biti svim procesima... Vi uvjereno tvrdite da je to baš tako i da su zapravo ti neki ljudi pa i to tamo... To smo i dokazivali, jer smo pratili zapravo zašto smo mi to istraživali. Zato što vidimo da se ne radi na suverenitetu energetike u Hrvatskoj, nego da imate te određene uvozne lobije kojima paše, primjerice, da se ne rade fotonaponski one i baterije, da se ne rade našim ljudima. Zašto? Zato što onda možete manipulirati sa, recimo, nabavkom električne energije gdje nema javne nabave. E sad, mi smo sad pogledali zadnju nabavku električne energije koja vam je bila prošle godine. Frane Barbarić je zajedno sa svojim timom, s Prčićem konkretno, oni su napravili jedan presedan koji nije bio nikad u povijesti HEP-a što smo istraživali, da su nabavili električnu energiju na 5 godina. Dakle, to se nije događalo. Dobro, da se gdje na tako... kažete, istraživali ste, gdje su to nekakvi dostupno podaci, treba čeprkat negdje? Pa ili postavimo, treba i čeprkat, treba postaviti zastupnička pitanja, razgovaramo sa jako puno energetičara, razgovaramo sa energetičarima, sa financijašima, sa ljudima koji imaju puno iskustva, razgovaramo sa vanjskim burzama i tako dalje, čisto da možemo to uspoređivati. I onda dobijete da je, recimo, nabavljena električna energija, ako ostane cijena na tržištu ovakva kakva jest, mi smo već na toj transakciji koja je, recimo, na razini ovog paketa zadnjega kojeg je platio Plenković, platili smo to svi mi, a on svima to prezentira da on to nama daje, vam je zapravo na razini tog paketa nekih 450 milijuna eura, mi bismo izgubili oko 100 milijuna eura upravo na toj transakciji. Problem se javlja da mi nemamo niti jedno postrojenje. Dakle, vi imate od 90. godina da je izgrađena samo jedna hidroelektrana sa izrazito lošim turbinama, sa izrazito lošim generatorima. Dakle, tu se slavi na nekakve solarne elektrane od 3,5 megavata instalirane snage, primjerice na Visu. Čisto samo da dobijete dojam, jedan Maribor ima više solarnih elektrana nego što ima Hrvatska, a mi imamo puno više sunčanih dana. Ili, recimo, jedna Crna Gora koja ni nije u EU, ne može ni koristiti takve beneficije kao što mi imamo. Ona vam, recimo, gradi instaliranu snagu od 250 megavata, što je negdje oko 80 puta više nego što je napravio Frane Barbarić sa svojom administracijom. Prema tome, tu su ona pitanja koje mi moramo postavljati, kako smo se mi doveli, dakle, da na sve te resurse koje mi imamo, da imamo apsolutni potencijal biti energetski suverena zemlja, da možemo čak i izvoziti tu električnu energiju, da mi to moramo uvoziti to po cijenama koje su vrlo visoke. Evo, to su stvari koje mi moramo rješavati, a mi se onda moramo baviti, dakle, različitim Šambićima, Sprčićima, instaliranim Barbarićima koji o tom poslu nemaju pojma, pogotovo Barbarić koji se nikad nije bavio s energetikom nego sa nekretninama, što se zapravo i vidi, jer zapravo sav taj naš novac je završio u, primjerice, nekretninama, kao što je nekretnina na Hvaru koja je ilegalna, bespravna, koju je potvrdio državni inspektorat, i vi imate situaciju da premijer Plenković očito ne može zamijeniti osobu kojeg je sam instalirao. Dakle, to su sad ozbiljni problemi, i ono što sam mu i rekao na aktualcu, ja nisam nigdje pronašao primjer da je predsjednik uprave Nacionalne elektroprivrede poslao tako snažnu poruku premijeru da će njih dvojica kartat zajedno 10 godina u zatvoru. Dakle, to su ozbiljne stvari koje nas sve interesiraju. Koji su njihovi odnosi, nas to nije briga. Nas uvijek samo zanima, dakle, proračun naših građana i interesi naših građana koji su nas birali. Dobro, ovo sve što ste naveli su vrlo ozbiljne i optužbe, ali i poruke koje dolaze iz HEP-a i od čelne osobe koje još uvijek na toj poziciji. Premijer je nekako pokušao zapravo sa nekim informacijama koje su evo u javnosti izašle van, pa je vas nazvao isto da ste možda lobist nečih tuđih interesa, da se na kavama dogovarate s nekim ljudima koji su neko vrijeme bili bliski upravi HEP-a ili neka osoba koja je bila u HERA-i i slično, da
su oni vaši informatori, da oni zapravo preko vas koriste vas kao nekog glasnog govornika za svoje interese, da ste vi tu možda samo, da će vas iskoristiti da ovakve priče plasirate. I moj odgovor bio da ću pit kavu apsolutno sa svima, kao što sam i radio do sada, jer da imam nešto za skrivat, sigurno to ne bih radio u 11 ujutro na Jarunu, na otvorenom, razgovarajući otvoreno sa ljudima o primjerice baš konkretno energetskim stvarima. Ono što sam mu također rekao, da ću popit kavu, i možda su me već i kontaktirali i njegovi ministri, i njegovi tajnici, i njegovi savjetnici, i saborski zastupnici koji bi mi dali informaciju da se spriječe ovakve konkretno sada radnje u kojima mi sad raspravljamo, jer na kraju dana nebitno je koji su izvori. Da li smo bili u pravu o po pitanju nekretnine Barbarića? Da, to smo upozorili, vidjeli smo da je bespravno izgrađena. Da li smo bili u pravu da se po čudnovatim dakle, načinima plin za jedan cent daje privatnim korisnicima koji su bili u kriznom timu? Da, obilodanili smo cijeli sustav. Da li smo bili sad u pravu oko vezanog ovog stana koji je čisti sukob interesa, koji je puno dublji nego cijena kvadrata, jer ipak Šambić odobrava milijarde kuna i eura. Dobro, on je danas reagirao priopćenje. Gospodin Šambić kaže da on tu ne vidi apsolutno nikakav sukob interesa i da zapravo svi poslovi konkretno sa Pavlom Vujnovcem se odvijaju na javnim natječajima na koje uprava nema utjecaja. Pa ja mislim da on nije svjestan šta on govori. Da je to jedan od najvećih dobavljača, da može recimo jedna informacija, odnosno iz uprave samom dobavljaču koji se prijavljaju na natječaj, koje ostali nemaju, jer ja ne vidim da su ostali dobavljači također tako prodavali stanove članovima uprave, odnosno možda i jesu. I da je da je mogućnost samo povlaštene informacije koje je možda data u tom trenutku, da on može spustiti ponudu i onda imamo javnu nabavu i tako dalje. Dakle, takve stvari se u ozbiljnim zemljama u kojima sam imao prilike čak i živjeti, to se ne može dogoditi, i ovo bi bilo instantno, dakle, otkaz dakle, Šambiću, i ovo bi bilo istraživanje i pregled svih ugovora, odnosno svih transakcija, ponuda, prihvata ponuda, dakle svih mogućih dokumenata koje on potpisao, koji su indirektno, primjerice Iskra Emeko vam je povezana sa Pavom Vujnovcem kroz firmu AMR Sustavi. To je jedan od dva najveća proizvođača, odnosno jedina dva proizvođača kojim HEP, dakle, od kojih HEP kupuje brojila. Brojila su sad već na negdje oko milijardu kuna. Dakle, to je malo ozbiljnija analiza i možda direktno nije, ali indirektno vi napravite samo po sudskom registru, dakle, poveznice svih tih kompanija, sigurno, da ne kažem skrivenih kompanija kojim je Pavo Vujnovac vrlo potencijalno vlasnik, vi ćete uvijek doći zapravo do tih nekih velikih igrača. Dobro, koji se skrivaju za sjene. Dobro, vratimo se na ovu aferu Plin za cent koja nema epilog. Kako u tom smislu gledate na ulogu gospodina Filipovića? Mislim, možda ovako jučer su svi ministri došli sa premijerom, jedino gospodin Filipović bio tamo usamljen. S druge strane, on je govorio svojedobno o tim predatorima, što isto nije naišlo na odobravanje samog premijera. Je li gospodin Filipović u očima premijera, ali onda možda nekih čelnih ljudi u energetskom sektoru, napravio par krivih koraka, malo previše istrčao? I kako s te strane gledate odlazak gospodina Ćorića? Je li gospodin Ćorić na kraju zaključio da je bolje da se povuče nego da dalje sudjeluju u tim nekim procesima koji možda nisu najtransparentniji, bit ću blaga? Odlično vam je pitanje. Vratit ću se na Ćorića, on je i dalje inkriminiran. Nikad nije razriješena ta situacija po pitanju njega, Krš-Pađena i tako dalje. Njega čak tereti glavni tajnik u energetici Valiđić. Ali ajmo na sadašnjeg ministra gospodarstva. Njega smo također prozivali za odgovornost. Dakle, on je ipak član skupštine koji mora ipak odgovarati prema zakonima o trgovačkom društvu. Prema tome, mi smo vidjeli da niti je skupština odreagirala u pravo vrijeme, niti je nadzorni odbor Hrvatske elektroprivrede odreagirao, niti je uprava odreagirala adekvatno. Ne da su oni slali pisma ministru gospodarstva, nego su oni prema zakonu o trgovačkim društvima trebali slati pismo skupštini. Iako su to fizički iste osobe, pravno se to ne gleda isto.
Dakle, tu nije ništa napravljeno po tom pitanju jer su znali da je zakon trgovačkim društvima nadležni od uredbe vlade koje su oni donijeli. Prema tome, gdje je tu zapravo Filipović? Filipović tu ne može napraviti ništa jer mi moramo vidjeti zapravo, dolazimo opet do istog problema, da je Andrej Plenković osoba koja je instalirala zapravo cijeli sustav. Prije svega nije ništa napravio po pitanju energetske agencije regulatorne koja bi to sve trebala nadgledati. Znači oni su mogli raditi šta god hoće. Dva, skupštinu kao ministra gospodarstva postavlja sam Plenković, nadzorni odbor postavlja sam Plenković i vidjeli smo po upravi postavlja sam Plenković. Da, on ima apsolutnu odgovornost jer s druge strane, ako si i imao neke spoznaje, ovako nekakve skriptirane, odnosno zatvorene komunikacije, su možda čak i igra za javnost. Ako si imao neke informacije konkretno, kao što su recimo ovakvi stanovi, one su bile ozbiljne nekakve optužbe za bankomate i tako dalje, tada je ti kao ministar gospodarstva kojeg si odabran od strane Hrvatskog sabora i potvrđen kao takav, odnosno od ljudi, moraš izaći u javnost i reći tko su ti ljudi koji zapravo se ponašaju da je njima Hrvatska bankomat. Prema tome, to će biti vječni, da li je tu bila hrabrost uopće tako nešto izjaviti, da, ali to je poluproizvod koji nikad neće ugledati dakle, svjetlo dana, jer od toga ljudi na kraju dana nemaju nikakve koristi. Mi ne možemo na temelju te informacije ništa napraviti kao društvo da mi na kraju dana, i to je cilj, poboljšamo sustav energetike, jer je to dakle, jedan od osnovnih stupova suverenog društva, a to je ono što svi imamo čežnju biti. Priču pratimo naravno i dalje. Vidimo da, kao što smo nekoliko puta rekli, nema epiloga, barem ova najdugovječnija ova afera do sada cijelo ljeto. Hvala vam, gospodine Troskot, na današnjem dolasku. Hvala vama.